Ja sam poprilično svestrana, može da se kaže. Nekako težim ka tome da budem cjelovit umjetnik, da pokrijem sve što podrazumijeva scenske umjetnosti, muziku i ples i performans i gluma i tako dalje. Tako da mislim da je to nešto osnovno što bi mogla da kažem o sebi. Ali si pratila prošlu sezonu? Jesam, jesam. S obzirom da sam mnogo bliska sa mnom, cijeli taj proces šoa prošle godine sam nekako se osjećala kao da ja to sama proživljavam, jer gledala sam sve, pratila sam sve i nekako tad me već držao neki adrenalin i bila sam mnogo uzbuđena ove godine za drugu sezonu i sad nekako kad to proživljavam na svojoj koži, mislim drugačije iskustvo naravno. Cijeli ovaj proces mi je mnogo zabavan, moram da vam kažem. Dobro, to je jako važno. I nisam, iskreno, malo nekad mi teže bude da sad ustupam u komunikaciju sa drugim učesnicima, jer malčice sam poučena u tom smislu. Dobro. Ali nekako sam našla način da tu malo probijem se i svoje ljušture. S obzirom da sam autor i pišem svoje pjesme i predstavila sam se na audiciji sa svojom pjesmom, nekako bi voljela da kažem da inspiraciju vučem iz svog života. Gledam da tekstovi koje pišem su realni i relevantni za moje stanje emotivno u kojem se nalazim u tom datom momentu. Predivna si, pametna i talentovana devojka i želim ti puno, puno sreće u daljem tvojom radu, ali i u ovom takmičenju. Hvala ti. Hvala vam puno. Ćao. Možda čak i ne bi bilo loše da dobijem nekog mentora koji će mi pokazati nešto što nisam još otkrila u vezi sebe. Tako da nadam se tom top 12 da bi mogla da otkrijem nešto novo i da proširim svoje horizonte.